Čovjek ne treba da se plaši smrti, već treba da se plaši da nikada ne počne da živi. Nijedan čovjek nikada ne kroči u istu rijeku dva puta, jer to nije ista rijeka i nije isti čovjek. Svaki novi početak dolazi od kraja nekog drugog početka. Sve se mijenja, ništa ne ostaje bez promjene. Ljubav je tako kratka, zaborav je tako dug. Vrijeme, žder svih stvari. Jučer je samo današnje sjećanje, a sutra je današnji san. Živjeti je najrjeđa stvar na svijetu. Većina ljudi postoji, to je sve. Život je niz prirodnih i spontanih promjena. Ne opirite im se, to samo stvara tugu. Neka stvarnost bude stvarnost. Neka stvari teku prirodno naprijed, na koji god način žele. U dubini zime, konačno sam saznao da u meni leži nepobjedivo ljeto. Napišite u svom srcu da je svaki dan najbolji dan u godini. Zauvijek se sastoji od sada. Morate živjeti u sadašnjosti, pokrenuti se na svakom talasu, pronaći svoju vječnost u svakom trenutku. Ne tuguj. Sve što izgubiš dolazi u drugom obliku. Ništa nije izgrađeno na kamenu. Sve je izgrađeno na pijesku, ali moramo graditi kao da je pijesak kamen. Čuvajte se jalovosti užurbanog života. Najveće bogatstvo je živjeti zadovoljan sa malim. Poznavanje sebe je početak svake mudrosti. Ne kvarite ono što imate, tako što ćete željeti ono što nemate. Zapamtite da je ono što sada imate nekada bilo među stvarima kojima ste se samo nadali.
nije važno šta ti se dešava, već kako ćeš reagovati na to. Sve teče, ništa ne ostaje. Sreća vašeg života zavisi od kvaliteta vaših misli. Odmah počnite da živite i računajte svaki poseban dan kao poseban život. Promjena je jedina konstanta u životu. Neistražen život nije vrijedan življenja. Smrt nije najveće zlo koje može zadesiti čovjeka. Sreća zavisi od nas samih. Ne bojimo se smrti, jer dok smo mi ovdje, smrt nije. A kad smrt dođe, mi više nismo. Život je poput priče, nije važno koliko je dug, već koliko je dobar. Prije nego počnete nešto raditi, uvijek sebi postavite tri pitanja. Zašto to radim? Kakvi bi mogli biti rezultati i hoću li biti uspješan? Tek kada dobro razmislite i pronađete zadovoljavajuće odgovore na ova pitanja, samo naprijed. Kada ste inspirirani nekom velikom svrhom, nekim izvanrednim projektom, sve vaše misli prekidaju svoje veze. Vaš um nadilazi ograničenja, vaša se svijest širi u svim smjerovima i nalazite se u novom, velikom i prekrasnom svijetu. Nemojte boraviti u prošlosti, ne sanjajte o budućnosti, koncentrirajte um na sadašnji trenutak. Nije važno koliko sporo ideš, sve dok ne staneš. Usred haosa postoji i prilika.